znam kakve veze ova pjesma ima sa demokratijom i ljudskim pravima. Ima li nešto u ovoj pjesmi iz čega možemo naučiti nešto o demokratiji? U ovoj pjesmi se pominje biti slobodan, što je jedno od glavnih ljudskih prava. Dobro. Ima li nešto u ovom? Također trebamo biti identični svoje i vidimo razliku između demokratije i nedemokratije. U čemu bi se ona ugledala? U nedemokratskom društvu vlada strah i vlada mrak. To jest, ljudi nemaju slobodu govora i ne mogu da iznesu svoje stavove i nisu posebni, nisu autentični.